Enemy soldier incoming. Let's go, Wood. Hostile UAV in the area. Czekaj, kad ti jedan uložen pogled, minuta. Jesi to ugore, ne? Da vidim na jugu. Ja, ja danas gledam na jugu tu, rekao. Pušća, ide. Ja ne znam. Eto ga, viš nas na mostu. Ako me ubiju, imam kutiju, znači da me možete vratiti. Mislim, neko. Samo da znate. No, marmore. Pun. Dvoji to sam dobro. Evo. Nokanje onaj gore, šupak. To si ga pucu i ništa znači. Kluk stavi i podlež. Nokao sam ja ono gore, napad. Što je sad podijedno? Što je stočio? Što je stočio? Gdje je čovjek bio? Samo tko? Bio je vam, ne znam gdje je. Evo ga, iza kola. Još dvojci, jedan. Jedan čovjek, hajmo završiti. On je 40, aha, evo ga.